Ne, dakle, uopće od toga ne strahujem. Vidjeli smo koji su dometi ljevice, a znamo da se mlađi birači u Hrvatskoj okreću strankama, dakle, od centra na desno. Oni imaju svoj bazen, znamo koliki je taj bazen, ali ljevica sama u Hrvatskoj neće sastaviti vlast do naših života. Dakle, dok goste vi tu svi živi sami, ne mogu doći do potrebnog broja mandata. Tako da bazen ljevice se smanjuje ne samo u Hrvatskoj, nego i u cijeloj Europi. Ljudi žele suverenističke politike, ne globalističke politike, ljudi žele zaštitu nacionalnog identiteta, ljudi žele suprotstavljanje ilegalnim migracijama, ljudi žele hrvatski narod, hrvatski čovjek želi da se ne izvozi Hrvate, a uvozi migrante. Pa ako vas netko može ispitivati kao novinare, ako može izlistavati vaše kontakte, onda pokušava doći do izvora vaših informacija. Koji izvor će vama se usuditi dati neku informaciju ako strahuje da će policija preko vas, bez obzira što vi nećete kazneno odgovarati, moći doći do te osobe? Ova vlada je učinila sve da iz zadnjeg zviždača u Hrvatskoj obeshrabri da uđe u borbu s korupcijom. Pa zar ste zaboravili kada sam Plenkovića pitao predstavci diplomata Damira Sabljaka, kada je sa najviše pozicije u državi rekao takve predstavke ne vode ničemu? To je poruka hrvatskim građanima, ne prijavljujte korupciju. I čim se njegovo ime pojavilo, dakle i njegovi inicijali u ovim porukama, donio je odluku da se donese ovakav zakon, da se Turudića postavi na čelno mjesto u DORH-u kako bi zaštitio sebe i zaustavio širenje informacija. Prvi potez kada preuzmemo odgovornost za Hrvatsku bit će povlačenje ovog zakona i naravno promjene u državnom odvjetništvu. Pa to je jasno. Pa što vi mislite, da je Plenković ušao u sukob nadležnosti, dakle, između DORH-a i Ureda europskog tužitelja i tako riskira i svoj ugled u Europi zbog nečeg drugog nego zbog toga? Pa taj sukob nadležnosti, plan je da se on vodi do izbora i ako dobiju vlast, tada može i maknuti obuljenku, ne staviti je za ministricu i riješiti ovaj problem. Dakle, to je očito koja je namjera, ali mi ćemo sve te namjere koje oni imaju osujetiti, mi ćemo ih zaustaviti na izborima koji dolaze. I ja sam među ljudima i vidim kakve su reakcije, ne pomažu im ni plaćene ankete, ne pomažu im ni plaćeni mediji, ne pomažu im ni ovi intervjui na HRT-u gdje onaj koji postavlja pitanja, dakle, mogao je slobodno taj intervju voditi i Zoltan Kabok, isto bi bilo, tako da za HDZ više nema pomoći. Kako gledate na to da, evo, državni dužnosnici, odnosno saborski zastupnici, ali i ministri vladi plaćaju nerealno niske cijene stanova, odnosno najma državnih stanova, jer se tu u Saboru također daje određena naknada i za stanarinu i za režije, dok građani, evo, u Zagrebu ne mogu naći prosječni stan ispod 650 do 700 eura. Je li to pošteno? Problem je generalno, dakle, kako netko u Hrvatskoj može riješiti stambeno pitanje, kako netko u Zagrebu može riješiti stambeno pitanje. Pazite, ljudi završe fakultet, prosvjetni djelatnici, muž i žena, i sa svojim plaćama nema šanse da riješe stambeno pitanje u Zagrebu. To je problem, dakle, ne samo u Zagrebu, nego i diljem Hrvatske. Mi tu u okviru svoje demografske strategije nudimo konkretne mjere. Jedina smo stranka koja je predstavila demografsku strategiju. Ona obuhvaća plan da se državne nekretnine stave na raspolaganje našim obiteljima, ali podrazumijeva to da država daje državni zajam za rješavanje stambenog pitanja, gdje bi i samcima i obiteljima, gdje bi se za svako dijete koje dobijete taj državni zajam umanjivao za 20%. Takve mjere imaju i druge zemlje koje vode računa o pronatalitetnoj politici. Mi smo to predstavili, ali znate koji je problem? Malo koga to zanima. Više, dakle, zanima javnost
to je nažalost tako, nekakvi sukobi, prepucavanja između političara, ali ja se nadam da će u ovoj predizbornoj kampanji koja dolazi biti prilike da predstavimo sve svoje programe, među njima i ovu demografsku strategiju koja veliku pažnju posvećuje upravo rješavanju stambenog pitanja naših građana. Kaže gospodin Petrova da se treba pitati Božu Petrova, treba li držati koaliciju između vlasti i Domovinskog pokreta, a ne vas i Jurišina. Pa dobro, Penava prvo treba odgovoriti na pitanje zašto oni kao nude suradnju, a onda, evo, vi ste vodili sučeljavanje jučer pa ste vidjeli, dakle, ja nisam spomenuo DP, a upravo je Peternel najviše napadao mene zajednički sa Malenicom. Dakle, valjda ako želite s nekim suradnju, valjda ga ne napadate, jeli? Dakle, želite neku curu izvesti na piće i onda joj kažete kako se nije baš dobro sredila ili kako ima malo viška kilograma. Znači, tako da te taktike, to su šuplje priče, oni ne žele s nama uopće suradnju, to je jasno, oni imaju svoju matematiku, a ta matematika je otjerati dio birača od nas tom pričom kao da oni žele ujedinjenje, a mi ne želimo. Oni žele samo jedno, to je ući u vlast HDZ-om, dokopati se ministarstva poljoprivrede i ministarstva gospodarstva, ostvariti interese onih tajkuna koji ih financiraju i oni će to napraviti. Juče ste Mlinarića Ćipu pitali ovdje, pratio sam, idu li u koaliciju s HDZ-om, a on kaže ne idemo u koaliciju sa SDSS-om i Možemo. I onda vaš kolega Radić pita idete, a pitao sam za HDZ i SDP, ne odgovaram na hipotetska pitanja. A Možemo nije hipotetsko pitanje. Dakle, jasno je koja je to strategija i što oni namjeravaju, tako da te priče Božo Petrov je predsjednik Mosta. Ako Božo Petrov, dakle, koji ima puno veći utjecaj od mene u Mostu, ako Božo Petrov, dakle, je za nešto, onda bi sigurno to u Mostu i prošlo. Tako da te priče ne stoje. A to da mene Penava zove jurišnikom, meni je jasno zašto me tako zove, jer ja upravo najsnažnije u Hrvatskom saboru napadam njihovog mecenu Vujnovca. Ja jurišam na Vujnovca, a on je taj juriš na Vujnovca usporedio s jurišom i napadom na Vukovar. Toliko Penavi i ovima iz DP-a. Spomenuli ste da ljudi žele rješavanje ilegalnih migracija, no kad je riječ o suzbijanju krijumčarenja migranata, evo i odbor čiji ste član, ako se ne varam, za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost, jednoglasno je prihvatio točku koja se tiče suradnje policija više zemalja kako bi se pod okriljem Europola to i zapravo način suzbijanja poboljšao. Koje je vaše stanovište? Pa dakle, ja podržavam sve ono što ide u smjeru rješavanja ovog problema, ali on se neće riješiti. Mnogi se u Hrvatskoj bogate na račun šverca ilegalnih migranata. I mi to ne možemo zaustaviti sa ovim policijskim snagama koje imamo, to je svima jasno. Mi imamo ogroman broj zahtjeva za azil. Svi ti ljudi će pasti nama na teret. Neki od njih, među njima postoje oni koji su potencijalno opasni. Ne svi, ne treba generalizirati, ali ono što je ključ ovdje, ti ljudi žele ilegalno preći hrvatsku granicu, nemaju dokumente, mi ne znamo o kome se radi i krše hrvatske zakone. Onaj ko to podržava, on je protiv hrvatskog ustava, protiv hrvatskog zakona, hrvatskih zakona i protiv sigurnosti hrvatskih građana. Moj prioritet u mojem političkom djelovanju uvijek Hrvatska i hrvatski građani i hrvatski narod. Nikad Brisel, nikad nekakva direktiva, nikad nekakvi mutni strani interesi i nikad interesi tajkuna. Uvijek na strani naroda.